shall I see Jesus and reign with him above, and shall hear the trumpet sound in that morning, and from the flowing fountain drink everlasting love, and shall hear the trumpet sound in that morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in that morning. Gird on the gospel armor of faith and hope and love, and you'll hear the trumpet sound in that morning. And when the combat's ended, he'll carry you above, and you'll hear the trumpet sound in that morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in that morning. Our ears shall hear with transport the host of heaven sing, and shall hear the trumpet sound in that morning. Our tongue shall chant the glories of our immortal King, and shall hear the trumpet sound in that morning. Oh, shout glory, for I shall mount above the skies when I hear the trumpet sound in that morning. When I hear the trumpet sound in that Pozivam vas da prije početka proučavanja zajedno sa mnom pognete glave na molitvu. Oče, mi ne bismo mogli doći pred tebe i proučavati tvoju riječ, a da se prije toga ne pomolimo, da ti, koji si autor Biblije, budeš s nama dok proučavamo. Molimo da nam Sveti Duh pomogne razumjeti. Ovo predavanje može imati vječne posljedice po naš život. Mi te molimo da ovo predavanje bude večer odluke, večer u kojoj ćemo prići bliže Isusu. Molimo u Isusovo ime. Amen. Naziv naše večerašnje teme je financijska tajna o kojoj svijet ne zna. Svijet sve više i više tone u financijske dugove i bankrot. Površan pogled na ekonomiju ukazuje nam da je svijet u krizi. Nije samo ekonomija Sjedinjenih Američkih Država u krizi. Ekonomija većine zapadnih zemalja zapala je u velike poteškoće. Na prvi pogled ne izgleda da imamo nekih poteškoća, ali ako zagrebemo malo dublje, shvatit ćemo koliki je dug Sjedinjenih Američkih Država. Ako pogledamo kojom stopom galopira inflacija istočnoeuropskih zemalja, shvatit ćemo da je svijet u krizi. Sjećam se kad sam prvi put išao u bivši Sovjetski savez, njihova valuta je rublja, tad je 27 rubalja iznosilo $1. Danas se taj omjer promijenio, tamo vlada tolika inflacija da $1 sada vrijedi 5000 rubalja. U Rumunjskoj primjerice, do prije 5 godina za $1 mogli ste dobiti 80 do 100 leja. Danas možete dobiti oko 4 do 5 tisuća. U Srbiji za $1 mogli ste dobiti 27.000 dinara za $1. Znači da novac za tržnicu morate voziti u tačkama. U zemljama poput Njemačke donedavno je bilo malo nezaposlenosti, ali danas, nakon ujedinjenja istočne i zapadne Njemačke, došlo je do rasta nezaposlenosti, tako da je stopa nezaposlenosti u zapadnoj Njemačkoj oko 10%, a u istočnoj oko 20%. Svjetska ekonomija je u krizi. Pogledajte primjerice stopu inflacije u Americi.
Ta stopa u razdoblju od 1960. do 1990. iznosila je 4%. To znači da su dobra prosječno 4 puta skuplja danas nego što su bila 1960. godine. Je li vaša plaća tijekom posljednja 3 desetljeća porasla 3 puta? Danas imate sve manje novca za namirenje svojih potreba. Ekonomija je postala glavno političko pitanje. Promotrite li političku kampanju u Sjedinjenim Američkim Državama ili u bilo kojoj drugoj zemlji, vidjet ćete da se velik naglasak stavlja na ekonomiju. Ako mislite da je američka ekonomija stabilna, samo pogledajte brojke kojima se izražava naš nacionalni dug. Godine 1900. taj je dug iznosio oko 1,2 milijarde dolara. Kad bi svaka osoba dala $16, taj bi dug bio isplaćen. Godine 1920. taj dug se popeo na 20 milijardi dolara, a 1956. već je skočio na 256 milijardi. 1975. taj dug je iznosio 533 milijarde dolara. Drugim riječima, da je svaka osoba dala $2500, taj bi dug bio isplaćen. No pogledajte što se dogodilo od 1975. do 1994. Naš nacionalni dug danas iznosi preko 4,6 bilijuna dolara. Znam da je sad 1996. ali ovo je posljednji podatak do kojeg smo uspjeli doći. Nacionalni dug znači kad vaša vlada ne bi imala drugog načina da dođe do tog novca, morala bi ga putem poreza uzeti od vas. Kad bismo mi morali platiti taj nacionalni dug, svaki stanovnik Sjedinjenih Američkih Država trebao bi platiti oko $17,800. Znači, ako živite u peteročlanoj obitelji, dužni ste oko $75 do $80,000. Reći ćete, došao sam ovdje ovamo zbog ohrabrenja, a otići ću misleći da sam financijski dužnik. Otići ću kući uvjeren kako dugujem $80,000. Kamate na naš nacionalni dug iznose oko 20%. Mnogi pisci, mislioci i financijski stručnjaci zaista su zabrinuti zbog toga što ćemo taj golemi dug jednog dana ipak morati platiti. Howard Ruff je napisao knjigu Kako napredovati tijekom nadolazećih loših godina. On je rekao, svrha ove knjige je da vas uvjeri kako će Sjedinjene Američke Države upravo zakoračiti u razdoblje kušnje, najveće nakon građanskog rata. Inflatorni pravac vodi do točke depresije, koja će biti zapamćena kao najveći potres unazad nekoliko generacija. On kaže da nitko ne zna kad će doći do sloma, ali da će se to dogoditi vrlo brzo. Amerika se uistinu nalazi na rubu kao i ostatak svijeta. Kad mi kihnemo, ostatak svijeta oboli od upale pluća. Moglo bi se dogoditi da Sjedinjene Američke Države ili Njemačka ne uspiju platiti svoj dug. Uzmite kao primjer bilo koju državu koja je donedavno bila stabilna. Uzmite primjerice Japan, u kojem već desetljećima nije zabilježena recesija. Kad bi se bilo koja zapadna zemlja našla u ozbiljnim financijskim poteškoćama zbog trgovinskih sporazuma ili međupovezanosti novčanog sustava, svijet bi mogli zadesiti ozbiljni ekonomski problemi, kao, recimo, ekonomska depresija. Već je mnogo knjiga napisano na tom području i na tu temu u kriznim situacijama. Te knjige govore o tome što učiniti sa svojom zaradom i kamo je uložiti. Te su nam knjige zaista potrebne. Jedna knjiga koja govori o tome kako opstati, govori o različitim metodama investiranja. Tržište dionica je u kratkom vremenskom razdoblju dramatično fluktuiralo. Cijene dionica su ekstremno visokih vrijednosti pale ekstremno nisko. Teško je predvidjeti što će se dogoditi sljedećeg tjedna, a kamoli mjeseca. Teško je donijeti bilo kakav zaključak ili procjenu. Norman Cusius, slavni američki novinar i pisac, je rekao sljedeće. Toliko smo zauzeti kupovanjem da ne shvaćamo kako su u našem društvu oslabile moralne vrijednosti. Zbog trošenja padamo u sve dublji nacionalni i osobni dug.
Možda je problem upravo u tome što su olabavljale moralne veze, što su napukle neke cigle u zidu i što se mrve temelji na kojima je sagrađeno naše društvo. Možda zbog toga investiramo novac na kriva mjesta. Možda je to stvarni problem. U krivo investiramo svoj novac. Dame i gospodo, život je postao vrlo nesiguran. Vi, na primjer, mislite da ste osigurani. Imate vrlo lijepu kuću u predgrađu. Čitav ste život radili za ovu kuću na rubu šume. Ali iznenada dolazi do velikog šumskog požara koji u trenu uništava vašu kuću. Upravo se to nedavno dogodilo u Kaliforniji, u bogatim losanđeleskim predgrađima, kao što su Malibu i Calabasas. Tamo su bile sagrađene kuće vrijedne više milijuna dolara. Neke od njih su pripadale i poznatim zvijezdama. Te su kuće izgorele u plamenu koji je bjesnio potpomognut vjetrom. Osjećate se sigurnim sve dok jednog dana ne otkrijete da je vaša skupocjena video i stereo oprema nestala iz posve opustošenog i razbacanog stana. Je li moguće da ste svoj novac uložili na krivi način? Je li moguće da sve ono u što ste ulagali godinama može nestati u trenu? Zamislite, recimo čovjeka koji radi 60, 70, 80 sati tjedno. Već je dospio do rukovodećeg položaja. Odjednom, jednog mu dana dolazi obavijest u kojoj piše da je suvišan, zato što je njegovo mjesto potrebno mladom čovjeku u usponu. On je izgubio radno mjesto zbog nove zvijezde u kompaniji. Sve je propalo. Osobni dug je vrlo visok. Mnogo smo kupovali i prekoračili ograničenje na svojim kreditnim karticama. Visoke kamatne stope nas uništavaju. Znate li koliko iznosi potrošački dug u Americi? To nije nacionalni dug, nego zbroj dugovanja svih potrošača u Sjedinjenim Američkim Državama. Taj dug iznosi preko 810 milijardi dolara. Mi smo društvo koje se nalazi u dubokim dugovima. A ti dugovi nas vrlo ozbiljno razdiru. Ja sam naročito zabrinut za istočnu Europu koja prolazi kroz razdoblje velike inflacije. Sloboda je sa sobom donijela i želju za zapadnjačkim vrednotama, zapadnjačkim proizvodima i zapadnjačkim materijalizmom. Jedna od najvećih opasnosti u tim zemljama je da će duhovna glad koja je nastala nakon raspada komunizma biti zamijenjena glađu za materijalnim dobrima. Zato večeras molim i istočnu Europu da ne slijedi zapad koji je moralno i duhovno bankrotirao. Potrošačka dobra ne zadovoljavaju potrebe duše. Materijalne vrijednosti ne zadovoljavaju srce i dušu. Pogledajte samo stres koji se javlja pri pokušaju zadovoljavanja tih vrijednosti. U Otkrivenju, posljednjoj knjizi Biblije, koja je pisana za naše vrijeme, za posljednju generaciju ljudi koji će živjeti na ovom planetu, opisano je ekonomsko stanje na zemlji. Što Biblija kaže o ekonomiji? Otkrivenje 18. poglavlje. I jesen je voće za kojim je žudjelo, tvoje srce ode od tebe. Sav raskoš i sjaj propali su zate. Sigurno se više neće naći. Otkrivenje 18. poglavlje proriče ekonomski kolaps u povijesti. To neće biti samo inflacija koja zahvaća jednu zemlju, nego sveopći ekonomski kolaps. I ako se hvatate za slamku, osjećajući da možete biti sigurni, ako imate ušteđevine u banci, poslušajte što kaže Otkrivenje 18. poglavlje 14 do 17. Trgovci ovim stvarima koje je ona obogatila stat će daleko.
u strahu od njezine muke, te će plakati i tugovati, jer će u jednom trenu, brzo, iznenadno i zasigurno takva bogatstva postati ništavna. Galopirajuća inflacija učinit će da razina standarda postane vrlo niska. Ako tražite sigurnost u novcu, hvatate se za pogrešnu stvar. Ako tražite sigurnost u materijalizmu, hvatate se za pogrešnu stvar. Izvan Isusa Krista ne postoji sigurnost, kao niti izvan biblijskih načela. Jedino u riječi Božoj možemo pronaći svoje utočište. U njoj nam Bog daje upute u posljednjem vremenu. On kaže da će u to vrijeme zavladati financijska kriza. Pazite sad, bogataši, udarite u plać i jaukanje nad nevoljama koje će vas zadesiti. Vaše bogatstvo istrunu, a vaše haljine izgrizoše moljci. Vaše zlato i srebro uhvati hrđa. Njihova će hrđa biti svjedočanstvo protiv vas i kao oganj progutat će vaša tjelesa. Još ste u posljednje vrijeme skupljali blago. Jakov 5:1-3. Jeste li zapazili kako ovaj odlomak jasno opisuje brzo bezvređenje novca? Oni koji zgrču novac za posljednje vrijeme bit će gorko razočarani. Zapazite ovu financijsku krizu posljednjeg vremena. Evo viće plaća žetelaca vaših njiva koju ste im uskratili. To je opis sukoba između poslodavca i radnika, između onih koji imaju i koji nemaju. Vika tih žetelaca došla je do ušiju gospodara subote. Živjeli ste na zemlji raskošno i razvratno. Utovili ste srca svoja na dan klanja. Jakov 5:4. U posljednje vrijeme će postojati oni koji će sve svoje snage usmjeriti na zgrtanje novca. Oni će usmjeriti sve svoje snage na materijalizam, bogatstvo i zgrtanje svog osobnog kraljevstva, ali će im ono u trenutku izmaknuti kao što pijesak curi kroz prste. Isus Krist nije bio njihovo utočište. Zato će oni, kad dođe do ekonomskog kolapsa, biti do ludila opsjednuti strahom i brigom, jer više nemaju svoju sigurnost, svoj račun u banci i kreditne kartice. Biblija kaže da postoji bolji način. Zaista, mora postojati bolji način od štrajkova i sukoba u posljednjim danima povijesti zemlje. Koje je Božje rješenje? Na koja nam točno financijska načela Biblija ukazuje? Što možemo otkriti iz Božje riječi koja će nam dati sigurnost, takvu da u Isusu možemo imati stvarnu sigurnost u posljednje vrijeme? Božja riječ nam otkriva neka osnovna načela. Vratimo se u mislima tisućama godina unazad, u vrijeme kad je Bog stvorio ovaj svijet. On je rekao i bilo je tako. On je naredio i bilo je stvoreno. Bog je svojom riječju stvorio ovu zemlju ni iz čega. Bog je svojim rukama stvorio Eden, u kojem je sunce predivno sjalo tog lijepog jutra, u kojem je predivno cvijeće različitih boja ispunjavalo krajolik. U Postanku 2:8 piše: I Jahve Bog zasadi vrt na istoku, u Edenu, i u nj smjesti čovjeka kojeg je napravio. Bog je stvorio zemlju. Ovaj svijet nije nastao evolucijom. Bog ga je prekrio živopisnim zelenilom. Bog je zasadio raslinje u vrtu. Bog je učinio da svako drvo daje plod i svaki cvijet da cvjeta. Kakav je to Bog? U Jakovu 1:17 piše: Svaki dobar dar, svaki savršen poklon dolazi odozgo, od stvoritelja zvijezda, u koga nema ni promjene ni zasjenjenja zbog mijene. Kako je to dobar Bog? On nam je dao svjež zrak i čiste potočiće. On nam je dao žuto i crveno cvijeće. On nas je okružio širokim spektrom boja. Dao nam je obilje različite hrane. Bog kaže: Ta moje su sve životinje šumske, tisuće zvjeradi u gorama mojim. Kad bih ogladnio, ne bih ti rekao, jer moja je zemlja i sve što je ispunja.
Čitav svijet ovaj pripada Bogu. On ga je stvorio. On ga je oblikovao. To je suprotno mišljenju mnogih koji kažu da je svijet nastao evolucijom. Suprotno onom što kažu oni koji vjeruju u evoluciju. U Psalmu 33, 6 i 9 piše: Jahvinom su riječju nebesa sazdana i duhom usta njegovih sva vojska njihova. Jer on reče i sve postade, naredi i sve se stvori. Nakon što je njegova moćna riječ izašla iz usta, nastala su stabla i jabuke. Bog je rekao i ona su nastala. Što Bog kaže, ispunja se. Jer što on naredi, događa se. Njegova riječ u sebi nosi stvaralačku silu. Jahvina je zemlja i sve na njoj, svijet i svi koji na njemu žive. On je stvoritelj. Psalem 24.1. Jahvina je zemlja i sve na njoj. Svijet pripada njemu. Zemlja je njegova. On je stvorio Adama i Evu. On ih je stvorio kako bi uživali na ovom planetu, kako bi bili ispunjeni radošću, užitkom i srećom. Ali varalica je došao u taj vrt. Bog je to znao i zato je rekao Adamu i Evi: sa svakoga stabla u vrtu slobodno jedite, ali sa stabla spoznaje dobra i zla da nisi jeo. Varalica je rekao: to drvo nije Božje, ono je tvoje. Evo, uzmi s njega. Prvi grijeh je nastao zbog toga što je Eva slušala Sotonu, što je slušala njegovu laž da usmjerenost prema sebi donosi zadovoljstvo, da egoizam donosi radost. Prijeći ćeš u višu razinu postojanja, rekao je Sotona. Evo, pojedi taj plod, pa ćeš doživjeti veću radost. Evo, još nikad nisi iskusila takvu ekstazu i oduševljenje. Tako je cijeli Sotonin plan bio dovesti Evu do egocentričnosti. Biblija opisuje protuotrov u dijelima 17, 24, 25 piše da je Bog stvoritelj svijeta i svega što je u njemu. On svima daje životni dah i sve ostalo. Ne samo da nas je Bog stvorio, On nas je održava na životu. Ne samo da nas je oblikovao, već i održava kucanje našeg srca. Moje srce ne kuca samo od sebe. Bog mu daje pokretački impuls. Ja nisam kao sat što ga je Bog navinuo. Bog čini da moje srce kuca. Bog me potiče na disanje. Otkriću vam 7 načela. Evo prvog načela. Budući da me Bog stvorio i da održava moj život, sve što imam zapravo je njegovo. Gledajte, jeste li svojom voljom ušli u postojanje? Koje postojanje? Što ako ste ništa? Što ako ste tek komarac zaboden u drvo jabuke? Netko će možda krivo razumjeti i misliti da govorimo o reinkarnaciji. Što bi bilo da nikad niste nastali? Ja vas nisam stvorio. Vi niste stvorili sebe. A zašto ste ovdje? Što kad ne biste ništa bili? Jednostavno, vidite, vi ste postojali u Božjem umu čak i prije no što ste bili začeti u utrobi vaše majke. U Bibliji piše da je, budući da me Bog stvorio i održava moj život, sve što imam zapravo njegovo. Sve što imam zapravo je Božje. Sve što imam pripada Bogu. Bog me je stvorio. Bog je stvorio čitav svijet i Bog mi daje mogućnost stjecanja bogatstva. Ponovljeni zakon 8.18. Sjeti se Jahve, Boga svoga, ta On ti je dao snagu da stječeš bogatstvo. Bog me je stvorio, On održava moj život, Bog mi otvara različite mogućnosti zaposlenja. Sve što imam dolazi iz ruke dobrog stvoritelja koji me želi opskrbljivati, koji želi zadovoljiti svaku moju potrebu. Bog mi daje snagu i mogućnost da se obogatim.
Ovo su starozavjetni vjerni Božji heroji potvrdili na zanimljiv način. Prorok Hagej kaže: moje je zlato, moje je srebro, riječ je Jahve nad vojskama. Abraham je shvatio da ga je Bog stvorio i da održava njegov život. Shvatio je da su sva njegova dobra i sve što ima, sve njegove pobjede, dar Božji. Nakon što je porazio sve svoje neprijatelje, Abraham je donio dio plijena i podijelio ga. Zapravo, Biblija izvješćuje o susretu Abrahama i Melhizedeka, a o tome možemo čitati u Postanku 14, 19 i 20. Blagoslovi ga govoreći: od Boga Svevišnjega, stvoritelja neba i zemlje, neka je Abrahamu blagoslov. I Svevišnji Bog, što ti u ruke predade neprijatelja, bio hvaljen, Abrahamu dade desetinu od svega. Načelo desetine bilo je uspostavljeno u najranijim biblijskim vremenima. Još u vrijeme Abrahama. Abraham je odvojio desetinu. Riječ desetina označava 10. dio. Taj dio označava priznanje da me je Bog stvorio, da održava moj život i da su moja sva dobra zapravo njegova. Abraham je tu desetinu donio Melhizedeku, velikom svećeniku, da je iskoristi za Božja djela. Davanjem desetine, Abraham je priznao da je Bog dobar. On je priznao da Bog blagosilja njegov život. Jakov je, nakon što je prevario svog oca, došao do točke u svom životu kad je rekao Bogu: a ovaj kamen koji sam uspravio kao stup bit će kuća Božja. A od svega što mi budeš davao, zate ću odlagati desetinu. Starozavjetni patrijarsi bili su svjesni da desetinom mogu priznati Božju dobrotu. Mogu priznati Božju milost, silu, Božju moć. Možda ćete pitati, što je to desetina? U Levitskom zakoniku 27.30 čitamo: svaka desetina sa zemljišta, bilo od poljskih usjeva, bilo od plodova sa stabala, pripada Jahvi. To je Jahvi posvećeno. Znači, desetina nije moja, nego Božja. Sve što imam zapravo je Božje. Zapazite da Biblija za desetinu kaže da je sveta Bogu. Vraćanjem desetine, 10. dijela mog dohotka, ja priznajem njegovu dobrotu, njegovu silu i njegovu stvaralačku moć. Drugo Božje načelo. Desetinom iskazujemo svoje duboko uvjerenje da je Bog i stvoritelj i održavatelj našeg života. Desetinom priznajem tko je Bog u mom životu. Prorok Malahija postavio je sljedeće pitanje: smije li čovjek prikraćivati Boga? A vi mene prikraćujete. I pitate, u čemu te prikratismo? U desetini, u prinosu. Biste li loše mislili o osobi koja bi pri davanju dara zavukla ruku u košaricu i izvadila 50, 100 ili 200 dolara? Sjećam se kad smo u jednom velikom gradu održavali evangelizaciju. Na tu evangelizaciju došla su dva kriminalca koji su naumili pratiti našeg krupnog redara do izlaza, zaskočiti ga i oteti mu novac. Bio sam zahvalan što je taj redar bio stvarno velik, ali njegovi anđeli su bili još veći. Redar se okrenuo, a kriminalci su velikom brzinom pobjegli niz ulicu. Morate biti pažljivi s mojim redarima, jer svi oni imaju anđele čuvare. Mislite li da je podla osoba koja uzima dar namijenjen Bogu? Biblija pita:
Smije li čovjek prikraćivati Boga? Izraelci su pitali, u čemu te prikrati smo? Malahija 3.8. Bog im odgovara, u desetini i u prinosu. Zapazite da Bog razlikuje desetinu i prinose. Prema Bibliji, desetina je dar kojim priznajemo njegovo vlasništvo nad svime što imamo. Prinose dajemo dragovoljno. To je ono što želimo dati Bogu. Zapazimo obećanje. Donesite čitavu desetinu u riznicu da u mojoj kući bude hrane. Tada me iskušajte, govori Jahve nad vojskama. Neću li vam otvoriti ustave nebeske i neću li izliti na vas punom mjerom blagoslov? Malahija 3.10. Netko mi jednom rekao, ne mogu si priuštiti da Bogu dajem prinose. Što je vaša ekonomska situacija lošija, to manje si možete priuštiti da ne dajete. Jer Biblija kaže da će Bog, kad mu vratimo desetinu, otvoriti nebeske ustave i izliti na nas punom mjerom blagoslov. Sam Bog nam daje to obećanje. On nam kaže, iskušaj me. U Levitskom zakoniku 27.30 piše, svaka desetina sa zemljišta, bilo od poljskih usjeva, bilo od plodova sa stabla, pripada Jahvi. To je Jahvi posvećeno. Desetina je sveti novac. Ja ne mogu uzeti ono što je Božje. Što sam u gore materijalnom stanju, to marljivije trebam slijediti Božji ekonomski plan i gledati kako Bog čini čuda. William Colgate je na početku svojeg poslovanja rekao, Bože, moram ti biti vjeran i početi davati desetinu. Bog ga je blagoslovio. John Rockefeller je davao desetinu. Henry Heinz, osnivač poznate tvrtke Heinz, koja proizvodi kečap, davao je desetinu. Bog ga je blagoslovio. Vrlo je zanimljiva priča o Jamesu Cash Pennyu. On je započeo s poslovanjem, ali mu je sve vrlo slabo išlo. To ga je toliko iscrpilo da je došao do potpune tjelesne iznemoglosti. Radi oporavka otišao u sanatorij. Tamo jednoga dana, šećući hodnicima, čuo kako svira glazba. Bile su to kršćanske himne. Ušao je u prostoriju iz koje je dopirala glazba, kleknuo na koljena i rekao, Bože, predajem ti svoj život. Osjećao je da čak i sad, siromašan i u dugovima, treba početi Bogu davati desetinu. Tako je učinio. Nakon toga su njegove prodavaonice postale poznate diljem Amerike. James Kraft, poznati proizvođač sira, također je na početku svoje karijere odlučio biti vjeran Bogu i davati mu desetinu. U Malahiji, 3. poglavlju 11. retku zapisano je Božje obećanje. Neću li zbog vas zaprijetiti skakavcu da vam više ne kvari usjeva i da vam ne bude nerodna loza u polju? Netko me jednom pitao, Mark, ali što je s onim ljudima koji su vjerni Bogu, a ipak su velikim financijskim problemima? Zašto se ovo proročanstvo nije ispunilo u njihovim životima? Jeste li čitali priču o farmeru Johnu koji je živio na zapadu Sjedinjenih Američkih Država? To je istiniti događaj. Da nije istina, ja vam to ne bih ispričao. Države Nebrasku i Kanzas zahvatila je najezda skakavaca koji su pojeli svaku vlad pšenice i trave na koju su naišli. Tako su opustošili prvu farmu, drugu farmu, treću i na posljedku došli i do Johnove. John je bio vjeran u davanju desetine. Tako da se pozvao na Božje obećanje. Bože, ti si rekao da ćeš biti vjeran i da ćeš štititi moju farmu i zaustaviti skakavce. No, oni su ipak prešli preko njegove ograde i opustošili njegovu farmu. John je bio zaprepašten. Rekao je, ali ja sam bio vjeran u davanju desetine. Kleknuo je na koljena kako bi kroz molitvu spoznao što je bio razlog tome. Nakon nekog vremena došli su susjedi i rekli, ej, Johne, ti si vjeran Bogu, a ipak je tvoja farma pustošena kao i naše. Objasni nam zašto se to dogodilo. John je rekao, to je bar lako objasniti. Prije nekog vremena posvetio sam Bogu ovu farmu.
Ovo je njegova farma. Ovo su Božji pašnjaci. Ali skakavci su Božja stvorenja. Ako je Bog odlučio nahraniti svoje skakavce na svojim pašnjacima, ja nemam ništa protiv. Nakon toga je ponovno kleknuo na koljena i rekao: Bože, ja ne znam što ti radiš, ali ovo je tvoja farma. Ovo su tvoji skakavci. Bože, ja vjerujem da mogu nastati manji problemi i novčane poteškoće, ali znam da si ti uvijek sa mnom. U Filipljanima 4.19 piše: a moj će Bog ispuniti u Kristu Isusu svaku vašu potrebu raskošno prema svom bogatstvu. David je rekao: bijah mlad i ostarjeh, ali nikad ne vidjeh pravednika napuštena ili da mu djeca kruh prose. John je započeo iznova obrađivati, saditi, uzgajati i sad mu je išlo još bolje nego prvi put. Možda ćete pretrpjeti privremene novčane poteškoće, ali slušajte me pozorno. Ne dajemo Bogu desetinu zato što ćemo zbog toga biti blagoslovljeni, iako je to vrlo često rezultat, nego zato što je Bog naš stvoritelj i zato što nas On održava. Svojom desetinom uzvraćamo mu samo ljubav. Čak i ako dođe do privremenih problema, Bog je uvijek s nama. Možemo mu vjerovati. S povjerenjem možemo prihvatiti ono što on kaže. U Izrekama 3.9 i 10 piše: časti Jahu svojim blagom i prvinama svega svojeg prirasta. To će biti lijek tvome tijelu i okrepa tvojim kostima. Ovo nam poručuje Bog i ja zaista vjerujem u to. Časti Boga sa svim što imaš i bit ćeš obilno blagoslovljen. Bog osobno je ovo rekao. Treće Božje načelo. Davanje iz pravih pobuda otvara naša srca, tako da možemo primiti duhovne i materijalne blagoslove od Boga. Ovo je ekonomsko načelo. Ako Bogu otvorite svoje srce i ne očekujete da ćete nešto dobiti za uzvrat, bit ćete blagoslovljeni. Usmjerenost prema samom sebi temelj je grijeha u svemiru. Ako budete davali svoju desetinu iz zahvalnosti prema Bogu, bit ćete blagoslovljeni. Jednom sam u crkvi držao propovjed o desetini kao o otvaranju svoga srca Bogu. Nakon propovjedi mi je prišao jedan čovjek, po nabreklim venama na vratu mogao sam vidjeti da je bijesan. Iz njegovih nosnica izlazio je dim. Dobro, nije izlazio dim, ali je bio vrlo blizu toga. Bio je stvarno bijesan. Ušao u moj ured, izvukao iz svog džepa velik broj računa i rekao: pastore, govorili ste o desetini. Evo vam moji računi. Pogledajte ovaj račun, pogledajte ovaj i ovaj. Bacio je pred mene račune u vrijednosti od $280. Zatim je rekao: a ovo je moja plaća. Zarađujem $200 tjedno. Kako ću platiti račune koji iznose $280 tjedno i istodobno pokazati svoju odanost Bogu time što ću mu davati 10. dio moga čeka koji iznosi $200? Rekao sam: jedna stvar je očita. Ti znači svakog tjedna ostaješ $80 u minusu. Da, rekao je. Objasnite mi kako da se izvučem iz toga, pitao sam ga. Pomaže li tvoj način rukovanja novcem da se izvučeš iz dugova? Rekao je: ne, znate, ne. Rekao sam tada: odgovor je jasan. Ako te tvoj način rukovanja novcem dovodi u dug, pokušaj poslovati na Božji način i vidi može li ti on pomoći. Zahvalio si, rekao pastor, odgovorili ste na moje pitanje. Zaista, Bog nam kaže da budemo vjerni u davanju desetine. Ako nam je on najvažniji, ako prvo tražimo njega, uzvratit će nam nevjerojatnim blagoslovima. Zapamtite, desetinu trebamo davati iz pravih pobuda. Sjećate li se što Isus rekao o desetini? U Mateju 23.23 rekao je: ja vama, književnici i farizeji, licemjeri, jedni koji dajete desetinu od metvice, komorača i kima, dok zanemarujete najvažniju zakonu, pravednost i milosrđe i vjernost. Ovo je zadnje trebalo činiti, a ovo prvo ne propustiti.
Ovo je redak kojim Isus potvrđuje potrebu davanja desetine. Znači, ona vrijedi i u Novom Zavjetu. Isus je rekao da je najvažnija pravednost, milosrđe i vjernost, ali da nikako ne treba zanemariti ni desetinu. Isus je rekao da su milost, vjera i predanost temelj kršćanskog života. Rekao je da će nas te vrline navesti da davanjem desetine priznamo Boga kao svog stvoritelja. Time, dakle, što ćemo biti vjerni. Četvrto načelo, davanje nam omogućuje da imamo doprinos u promicanju vijesti o Božjem kraljevstvu. Desetina novca što ga dajemo Bogu odvaja se samo za propovijedanje evanđelja. Kad damo Bogu onaj ček, onaj sveti iznos koji je njegov, on ga obilato blagoslivlja. Pa taj ček pridonosi da se evanđelje propovijeda širom svijeta. Znači, kad čujemo izvješća o velikim evangelizacijama, uspjesima širom svijeta, možemo slobodno reći da smo i mi dio toga. Davanjem desetine surađujemo s Bogom. I svakog mjeseca, kad moja supruga i ja dobijemo ček, odvojimo desetinu iznosa naših plaća. Znamo da tim novcem pomažemo propovijedanje evanđelja po čitavom svijetu, po Africi, Srednjoj Americi, Europi, naročito bivšim komunističkim zemljama. Mi smo tada svjesni da surađujemo s Bogom u ovom posljednjem vremenu. To je Božja ekonomija. Ona glasi: uloži svoje srce u nešto drugo. Bog nas pita: tko posjeduje tvoje srce? Peto načelo Božje ekonomije. Križ je najveća motivacija za davanje desetine. Kako mogu ne dati novac? On me je stvorio, on me otkupio, on me održava na životu. Bog je dao svog sina Isusa koji je umro na križu. Ako je Bog dao Isusa čije su ruke bile probodene čavlima, na čijoj glavi je bila trnova kruna, ako je Bog dao najveći nebeski dar, kako je moguće da išta zadržim za sebe? Božje ekonomsko načelo vrlo je jasno. Križ nam kaže: daj mi ono najbolje. Šesto načelo. Žrtvovanje za Božju stvar pomaže nam dubljem razumijevanju istine. Vidite, vraćanjem desetine Bogu u situaciji kad nemam dovoljno, ja sam prisiljen reći: Bože, čini mi se da ovog mjeseca neću uspjeti. Tada se pozivam na Božje obećanje koje glasi: najprije tražite kraljevstvo Božje i njegovu pravednost, a ostalo će vam se nadodati. Matej 6:33. Ako nemam dovoljno novca i ako ne znam kako ću platiti sve dugove, tada kažem Bogu: Bože, bit ću ti vjeran u desetini. Što je to vjera? Vjera nije vjera ukoliko nije vjera. Vjera nije vjera ukoliko znamo rezultat, ako vidimo izlaz. Kad sam vjeran Bogu i kad mu na koljenima kažem: Bože, ja ne znam kako će ovo završiti, ali ti si me pozvao da odvojim desetinu svog prihoda za tvoje kraljevstvo. Ti si mi, Bože, rekao da je u tvom načinu razmišljanja 9 više od 10. U svijetu je 10 više nego 9, ali kod tebe je 9 više nego 10. Jer će 9 desetina što ih ti blagoslivljaš duže trajati nego 10 desetina bez tebe. Prijatelji, za takav stav potrebna je vjera. Samo vjerom možemo reći: Bože, ti možeš mojih 90% što mi preostaju tako rastegnuti da mi dulje traju nego onih 100% što bih potrošio bez tvojih blagoslova. U ovakvim situacijama iskušava se naš duhovni život. U situacijama kad nemate dovoljno, kad se borite da spojite kraj s krajem. Sjećam se svog prijatelja Gerharda Hazela koji je poginuo u automobilskoj nesreći. Jednom smo zajedno putovali Njemačkom, što mi je bilo vrlo drago jer je on Njemac, i on mi je jednom prilikom ispričao priču i rekao je: Mark, nakon Drugog svjetskog rata moja obitelj bila je vrlo siromašna.
tako da smo se morali potruditi da dođemo do hrane. Svi smo mi vjerovali u moć molitve. Čitavog smo života Bogu vraćali desetinu. Sjećam se da smo nakon Drugog svjetskog rata svi kleknuli na molitvu, otac, majka, brat i ja. Nikad od tad nisam bio gladan kao u to vrijeme. Molili smo Boga ovim riječima. Budući da je to bilo u ratnim godinama, mi smo se molili Bogu. Ti si obećao da ćeš ispuniti sve naše potrebe. Mi smo ti bili vjerni u davanju desetine. Mi ćemo biti vjerni čak i ako nam ne zadovoljiš potrebe. Mi ćemo ti davati zato što si ti tako tražio i zato što možda na ovaj način iskušavaš našu vjeru. Moj prijatelj rekao da su nakon molitve ustali i otvorili vrata pred kojima je stajala nepoznata gospođa koja je u ruci držala košaru punu namirnica. Ona im je rekla: nešto me nagnalo da vam donesem ovu košaricu. Prijatelju, ako budete slijedili samo ono što vidite, zatvorit ćete Bogu vrata da učini čudo u vašem životu. Time ćete spriječiti Boga da čini čuda, ali ako budete živjeli vjerom u skladu s biblijskim načelima, dopustit ćete Bogu da učini čuda u vašem životu. Vidite, to je Božja ekonomija. Ona se zasnijeva na tomu gdje leže naši osjećaji, naša privrženost. Bog ne treba naš novac, Bog želi naša srca, ali nas iskušava kako bi vidio jesmo li mu privrženi. Isus je rekao: što koristi čovjeku ako dobije sav svijet, a izgubi svoj život? Što li može dati kao otkupninu za svoj život? Matej 16:26. Temelj svega je tko posjeduje naše srce. Na što mislimo? Komu pripadaju naši osjećaji? Sjećate li se čovjeka koji je rekao: tada ću reći duši svojoj: dušo, imaš mnogo dobra u zalihi za brojne godine. Počivaj, jedi, pij, uživaj. Luđače, reče mu Bog, još noćas zatražit će ti se natrag duša. Tada čije će sve to biti? Luka 12:19. Znači, uložite svoj život u ono što je vrijedno. Uložite svoj život u ono što će vam se računati pred Bogom. U nešto što je trajno. U nešto što će stvarno vrijediti. Što će stvarno trajati. Postoje dva načina. Jedan je da pokušate iskoristiti sve što možete tako što ćete zgrtati novac. Živjeti udobno, grabiti sve što vas čini sretnim. To je zgrtački način života. Život u kojem je jedini smisao bogatstvo. Nekim ljudima je to jedini smisao života. Ali postoji i drugi način, drugi put. Možemo reći: Bože, ti me održavaš, ti si me stvorio, ti si poslao Isusa Krista da umre na križu umjesto mene. Bože, tebi dajem sva svoja dobra i to ću ti pokazati time što ću ti svakog tjedna ili mjeseca dati svoju desetinu. Bože, ja želim da znaš kako sam ti privržen. Želite li reći Isusu dok sagnemo glave na molitvu: Isuse, moje srce pripada tebi. Isuse, predajem ti svoj život i svoju dušu. Bože, ja sam volio materijalizam, ali u njemu nisam našao zadovoljstvo. Lovio sam zeca kojeg nikako nisam mogao uhvatiti, ali Gospodine, u krizi što nam je otkrivena u knjizi otkrivenja, u vremenu raspada ekonomije, ja želim da Isus bude moja sigurnost. Želim da u trenucima krize moj život bude u Isusu. Prije molitve poslušajmo sljedeću pjesmu. My
Pomolimo se. Oče nebeski, neki od nas su krivo postavili vrijednosti. Neki od nas teže za stvarima koje ne donose zadovoljstvo. Neki od nas stavili su naglasak na trenutačno zadovoljstvo umjesto na vječnost. Ali večeras dolazimo pred tebe. Ti si jedini izvor zaštite, jedino utočište, jedina sigurnost. Ti si jedini vječan. Ti si stijena na kojoj možemo graditi. Ti si biser velike vrijednosti. Ti si jedini vrijedan. Tebi predajemo svoje živote večeras. Oče, hvala ti što si poslao Isusa. Hvala ti što si nas stvorio. Hvala ti što održavaš naše živote. Hvala ti što si nas spasio. U Isusovo ime. Amen.